moć vila spasiti će svijet. Svaki dan letimo do neba, tako živimo. Naša krila se tlucaju, sve se sja bilo gdje da krenemo. A ti vjeruješ u čarobni svijet, mi smo prijatelji nerazdvojni. Mi smo Mix, moć vila spasiti će svijet. Zajedno jaki smo, pobjedit ćemo sve, jer smo najbolje, mi smo Mix. Na zemlji, Winxice se bore kako bi spriječile groznu ekološku katastrofu. Ali tijekom toga Sky je izgubio Eraklionov privjesak. U međuvremenu, zli Tritanus, koji je pokušao spriječiti da njegov brat postane prijestolonasljednik, poslan je u zatvor Androsa, gdje upoznaje Trixice. Tritanusovo uzdizanje. Bog svima! Hvala vam što ste došli na dobrotvorni koncert Winxica za plaže Gardenije! Hej! Sve što zaradimo ovim koncertom ide za pomoć čišćenju nakon izljevanja nafte. Tako da smo napisali ovu pjesmu za mjesto koje svi volimo, za zemlju! Jer Winxice su vratile čaroliju! I znamo da ju vi osjećate! Raspalite, cure! Ja volim sve, sunce, nebo i oblače, oceana miris. A nije dovoljno samo voljeti, ako voliš svijet, onda čuvaj ga ti. Zajedno mi možemo mijenjati svijet, promijenimo svijet. I svakoga što koda, svako nas ima moć promijeniti svijet, promijeniti svijet. Draga! Kakav odličan šou! Tupače! Što? Radi tih malih vila ćemo ostati bez posla. Hajde! Kiko! O, u redu. Hvala svima! Volimo vas! Halo? Tresa je! Bilo je i vrijeme. Gdje je bila? O ne! Što se događa, Aisha? Tritanus je napao Nereusa na krunidbi i ujak Neptun ga je spremio u zatvor Androsa. Što je to? Čuvaru zemljinih vrata! Čuvaru Fila! Fila je ovdje. Pogledaj! Vrata nešto uvlače Je li to nafta? iz platforme. Ne! Moraš zapečatiti vrata. Da, odmah! Nije uspjelo! O ne! Prošlo je na Andros! Moramo je zaustaviti. Lemi! Fila! Lemi, moramo to zaustaviti! Hajde! Moramo upotrijebiti naše moći zajedno! Nismo zaustavili! O ne! Opet pokušajmo jače! Krenulo je ravno prema zatvoru Androsa. Idemo!
Ne mogu vjerovati da me otac poslao ovdje i učinio moga brata Nereusa prestolonasljednikom. To baš nije fair. Očito je da bi ti trebao biti kralj. Baš tako i ja mislim. Ti me stvarno shvaćaš, Icy? Hvala. Mislim da smo vrlo slični. Mislim da smo vrlo slični. Moje sestre i ja smo ovdje čitavu vječnost. Samo zato što nismo popustili onim vilama. Kada bih se mogao dokopati svog trozupca, izvukao bih nas sve odavde. Jako teško. Hej, što je to tamo? To je toksično. Kako je Tritanus mogao učiniti nešto tako grozno? Ne znam, Aisha, ali mi je stvarno žao. Wow! Popikavaš se u visokim petama? Ne, novi plesni pokret. To je bilo totalno namjerno. Jako smo ponosni na tebe, Bloom. Dobrotvorni koncert je bio izvrsna ideja. Morali smo nekako pomoći Gardeniji nakon istjecanja nafte. Mislim da možemo i više. Slažem se. Hej ljudi, mi idemo čistiti plažu. Pridružite nam se. Ne shvaćam. Sky se čini vrlo loše u zadnje vrijeme, a ne znam zašto. Zašto ne porazgovaraš s njim? Da, moram saznati što nije u redu. Evo još jedne. Puno ljudi se odazvalo. Znam, glazba stvarno može inspirirati ljude da učine pravu stvar. Wow, pogledaj ono! Misliš da je to od istjecanja nafte? Da, puno nafte se izlilo u vodu, a sada to izlazi na obalu. Hajde, moramo ovo dokumentirati. Ne mogu vjerovati da sam izgubio Eraklionov privjesak prije nego što sam ga trebao dati Bloom. Da, to je smola. Još gore, ako princ Erakliona izgubi privjesak, to znači da nikada neće biti sretan s curom koju voli. Ne možeš vjerovati u to. Moraš pronaći neki način. Stiže Bloom. Uspravi se. Smješak. Tu si. Zar nešto nije u redu? Djeluješ mi nekako čudno. Nekako sam nešto izgubio. Stvarno? Što? Nije važno, ništa bitno. Pa, okej. Idem pomoći čistiti. Bok. Što mu se to događa? Pretvara se u čudovište. Cool. Moj trozubac! Moj otac će požaliti što je izabrao mog brata umjesto mene! Pokazat ćeš mu, Tritanus. Što se događa? Ovaj tip bi mogao biti naš izlaz odavde. Ovaj tip bi mogao biti tip za mene. U pomoć! Zatvorenik bježi! Dođi! Pa, hvala ti. Kako god! Barem smo vani. Zaustavite ga! Zaustavite to čudovište! Tritanus! On je čudovište! Mičite mi se s puta! Ali kako? Što? Super. Da! Super! Vrijeme je da odemo, Fila!
Čuvari oceanskih vrata između zemlje i Androsa. Idemo! Ne možete mi pobjeći. Što su oni? Ti mali morski štakori i njihova vrsta imaju moć otvarati vrata prema svim svjetovima. I veličine zalogaja su. Kada bih imao njihovu moć, mogao bih pobjeći iz ovog svijeta i otići na zemlju. Zvuči kao plan. Učini to. Da! Ovo dvoje su tek prvi. Izlovit ću sve od njihove vrste i učiniti im isto. Onda ću moći ući u beskrajni ocean. Od tamo ću moći ući u bilo koji svijet i pokoriti ih svojim trozubcem. Tritanus! Vidjet ćeš, Icy. Vladat ću čarobnom dimenzijom. Kad bi ti bar moje sestre i ja mogle pomoći. Zašto ne možete? Nemamo svoje moći. Oduzete su nam. Ali ako bi ih ti mogao... Povratiti? Da. Hoćeš li? Za tebe, Icy. To je već bolje. To! Što mi se događa? Mislim da ti je nestalo toksičnog onečišćenja od nafte koja je bila u vodi. Ali znam gdje možeš dobiti još. Na zemlji. Onda tamo i idemo. Na zemlju. Idemo, cure. Što ti misliš? Zašto ne? Vrata prema zemlji. Loše, Tritanus ima filine i lemine moći. Moramo upozoriti kralja Neptuna. Vidiš, rekao sam ti nema nikoga. Jesi li siguran da to treba učiniti? Toksično je. To je ocean, nitko neće saznati i nećemo platiti. Zar ne? Za pravilno zbrinjavanje? Upravo to. Nisam baš siguran za ovo. Pa, vidi ti to. Odvratno. I savršeno. Bog, dečki. Mislio sam da si rekao da nema nikoga. Vi sada radite za nas. Da, gospođo, mi sada radimo za vas. Ti, baci to u ocean. Da, gospođo. Znate, mislim da to neće biti dovoljno. Pronađite još toga. Da, gospođo. Hvala ti, Icy. Rekla sam ti da ćemo te srediti. Kombinacijom naših moći vladat ćemo čarobnom dimenzijom. To je glazba za moje uši, moćni Tritanusu. Da, ali sestro, jesi li primijetila? Nešto je ovdje u zraku. To je... Čarolija! Vilinska čarolija! Kako se to dogodilo? Hej ti, znaš li nešto o tome? Vinksice, one su donijele čaroliju na zemlju. Vinksice! Gdje su one? Uništite vile! Krenite! Može još jednom reći, moja je Što? Što su ta bića? Izgledaju kao nekakva mutacija.
polu ljudi, polu čudovišta! Pokrenimo se! Hej, ekipo! Hej! Viksice, glave gore! Svi bježite! Blum! Sky, idemo! Winx, transformacija! Čarobni Phoenix! Blum, vila zmajevog plamena! Flora, dila prirode! Stella, vila sjajnog sunca! Aisha, vila valova! Tehna, vila tehnologije! Njuza, vila glazbe! Winxice, sredimo ta bića! Čarobna jeka! Ljetna munja! Ko je opak? Vatrena strela! Da se nisi usudio! Solarna oluja! Svi brzo unutra! Hajde! Eto ti sad! Moramo saznati od kuda su došli! Idem za njima! Odakle je to došlo? Hej! I meni je drago da te vidim. Viksice, mislila sam da ste u zatvoru opet. Stvari se mijenjaju dušom. Ha! Plećući plamenovi! Prestanite vi vještice! Okej, Winxice, da razmislim o tome. Okej, razmislila sam ne. Ta bića će pobjeći! Mi idemo za njima! Podvodni dah! A mi ćemo se pobrinuti za znate već koga! To ti misliš, sestre! Ha! Harmonijski napad! To je zvuk! Zmajevo srce! Solarna oluja! Sestre? Nešto ne valja s mojim krilima. Što je to? Što god da je, ne izgleda lijepo.
Hajde, cure! Ne mogu brže! Ne mogu ni ja. Krila mi zapinju. Evo ga! Morfix val! Jesenji vjetar! Megavat! Smiješno! Vi jadne vile, mislite da mene možete zaustaviti? Uništit ću vas! O da? To samo misliš! Morfix štab! Aisha! Slomit ću te, vilo! Ti i ko još? Tritanus! U pomoć! Icy! Tritanus! U pomoć! Icy! Wow! Znala sam da mogu na tebe računati, Tritanus. To jesi ti, Tritanus! Hajde! Čovječe! Vrata su zatvorena. Ne mogu vjerovati da je to čudovište moj rođak. Nisam mu smjela dopustiti da pobjegne. Nismo ga mogla zaustaviti. Čarolija je preslaba ispod vode. Pričat ćemo s Faragontom kad dođemo na Alfiju. Ona će nam pomoći da ojačamo našu čaroliju. Može! Vrijeme je da krenemo, cure. Da, Alfija, stižemo. Blum! Mama! Vratit ćemo se, ne brinite. Pronaći ćemo način da popravimo sve. Icy, obećajem ti, uništit ćemo te vile! Zajedno! Tritanus je sve jači i čarobna dimenzija je u opasnosti. Da bi ga zaustavile, Vinksice moraju savladati novu moć, Sirenix. Boreći se s Trixicama za knjigu Sirenixa, Sky se ozlijedi. I možda više nikada neće biti isti.